Je Dolores Prpić. Nemam pojma, recite mi meni. Ako čovjek nema sjećanja, onda mora vjerovati ono što mu drugi govore, je li tako? Meni su svašta pričali, otac i majka i brat. I Ana. Kad sam sreo Anu, nešto mi je govorilo da je ona prava. Da je to to. Nisam htio sumnjati ni u što. Ne želim ni sad. Ali nemam izbora. Kad je nađem, a naći ću je koliko god potraga traje ili čega god me koštalo. Ne znamo će li mi ljubav biti dovoljna. I ako me pitate vjerujem li svojoj ženi, želim vjerovati. I dalje svim srcem.